U vijestima u pola sedam pogledajte kako specijalni izaslanik Sjedinjenih američkih država za Balkan Matthew Palmer u ekskluzivnom razgovoru za televiziju vijesti komentariše kohabitaciju u Crnoj Gori i kako doživljava vladu Zdravka Krivokapića. Zašto ni nakon dvije godine tužilaštvo nije utvrdilo da li je bivši menadžment plantaža pričinio neprocjenjivu štetu toj kompaniji, kako to godinama tvrdi bivša finansijska direktorica Valerija Saveljić. Kakva je situacija na Ćemovskom polju gdje od podne bukti požar za koji se sumnja da je podmetnut? O ovim i ostalim temama opširnije u pola sedam.